nedjelju 16. studenog na igralištu Nade održan je međunarodni turnir za igrače do 11 i 13 godina. Uz idealne vremenske uvjete za ragbi turnir sudjelovalo je ukupno 7 momčadi u 2 kategorije. U kategoriji do 11 godina sudjelovali su Ragbi klub Sinj i 2 momčadi Ragbi kluba Nada. Rezultati su Nada 1 Sinj 5:0, Sinj Nada 2 30:0, Nada 1 Nada 2 20:15. Konačni poredak: prva je Nada, drugi Sinj, a treći Nada 2. Za Nadu 1 su igrali Pleština, Prijić, Maslić, Kušeta, Dodoja, Tomičić, Vrdoljak i Šarac. Za Nadu 2 su igrali Ljubičić, Krstulović, Petrušić, Vuletić, Bojčić, Rudić, Samarčić i Hadžić. Treneri su Luka Bjelanović i Tomislav Burazin. U kategoriji do 13 godina sudjelovale su 4 momčadi: Nada, Brač, Tomislav iz Tomislavgrada i Sinj. Rezultati su Nada Sinj 15:0, Tomislav Brač 10:0, Sinj Tomislav 25:10, Nada Brač 20:5, Sinj Brač 15:5 i Nada Tomislav 25:5.
Konačni poredak kategorije do 13 godina izgledao je ovako. Prva je bila Nada, drugi Sinj, treći Tomislav, a Brač četvrti. Za Nadu do 13 godina igrali su Ugrina, Jelavić Mitrović, Zorić, Lipanović Čargo, Vlajčević, Orhanović, Krstulović koji je bio kapetan, Jelaska, Dragun Siminjati, Matijević, Aslan i Mrčela. Trener je Luka Bjelanović. Svi igrači su dobili prigodne medalje, a po 3 prvoplasirane momčadi u svakoj kategoriji i pokale. Igračima i trenerima ragbi kluba Nada čestitamo na osvojenom prvom mjestu u obje kategorije, a svim momčadima koji su sudjelovali na turniru zahvaljujemo na sudjelovanju. Ovim putem ozlijeđenome Danijelu Vrdoljaku želimo što brži oporavak i povratak na ragbijaške terene. U nedjelju 23. studenog na igralištu Nade održano je prvenstvo Dalmacije u ragbiju 10. Uz domaćina Nadu, koja je igrala u pomlađenom sastavu, još su nastupili ragbi klub Sinj, ragbi klub Zadar, kojemu je ovo prvi službeni nastup. Prvenstvo je odigrano po sistemu u kojemu je svaka momčad odigrala protiv ostale dvije. Rezultati su bili sljedeći: Nada Sinj 7:7, Sinj Zadar 34:10 i Nada Zadar 34:0. Za Nadu su igrali Šarić Šarac, Milanović, Miljak Marčić, Negotić Turić, Grubišić Šerić, Horvatić, Sunara Bezić, Pavičić, Varkaš, Lalić, Plazibat, Pernović, Grbavac, Minigo, Barić. Treneri su Vlada Ursić i Nikša Burazin. Za Sinj su igrali Vučak i Ukić Mastelić, Šušnjara Radić i Ukić, Vučemilo Pavlović Grčić, Gugić, Dinarina, Bandić, Žigo i Tomić. Trener je Ivica Vučemilo. Za Zadar su nastupili Ešrinja Eterović Lončarić, Nađ Urlić Kobetić, Andabak Maksan, Marijan, Čičin Karlov, Mitić Genda, Ražnjević, Kržalić Pedić, Fatonić i Jeraković. Trener je Zlatko Vunjak. U prvoj utakmici dana Nada igrala protiv Sinja.
Obje momčadi nisu prilagodile igru pravilima u kojima piše da se igra sa 10 igrača na normalnom terenu, jer su previše ulazile u kontakt, odnosno često su gubile loptu. Obje momčadi su bile borbene i na kraju pravedno podijelile bodove, završivši utakmicu rezultatom 7:7. U drugoj utakmici mlada momčad Zadra je u početku iznenadila Sinjane. Iz dvije krasne akcije dala 2 zgoditka za vodstvo od 10:0. Unatoč velikoj želji više nisu mogli, jer su Sinjani ipak iskusnija i bolja momčad. Tako da je rezultat na kraju bio 34:10 za Sinj. U trećoj utakmici dana Nada je trebala pobijediti Zadar više od 24 razlike da bi osvojila prvo mjesto na turniru. To je momcima trenera Ursića i Burazina uspjelo, te su na kraju slavili rezultatom 34:0. Konačni poredak na kraju je bio: prva je bila Nada s 5 bodova, drugi Sinj također s 5, ali slabijom gol razlikom. Zadar je bio treći sa 2 boda. Prvenstvo se nastavlja sljedeće nedjelje turnirom u Zadru. U zadnjih godinu dana uspjeli smo skupiti ekipu i ovo je prvi službeni nastup, ako ne računamo prvenstvo Hrvatske u ragbiju 7 prošle godine u 6. mjesecu. Prvi službeni nastup mi smo pokušali inicirati ovaj način da odigramo, jer trenutno još uvijek nemamo sredstava za igranje druge lige, a momcima trebaju utakmice. Pa bi se ja ovom prilikom htio zahvaliti prije svega ragbi klubu Nada koja nas uvelike podržava, kao i ragbi klubu Sinj koji su se odazvali ovom pozivu, pa se nadamo da ćemo sljedeća 3 vikenda kroz 3 turnira skupiti neki broj utakmica, tako da momci steknu neko iskustvo, da se upoznaju s tim ragbijem, a ujedno sljedeći vikend kad budemo u Zadru i da promoviramo ragbi kao sport u samom Zadru. Pa u Zadru sad trenutno rješavamo taj teren. Teren je tijekom rata bio poprilično devastiran, bit će jako puno posla, ali bitno je imati svoj dom, jer trenutno se trenira i po parkovima, između drveća ima svega. Znači, čisti entuzijazam. Ovim putem pozivamo sve ljubitelje ragbija i sporta u Splitu da u subotu 29. studenog dođu na igralište ragbi kluba Nada i podrže splitske ragbijaše u četvrtfinalnoj utakmici regionalne lige, u kojoj im je protivnik Kraljevski beogradski ragbi klub iz Beograda. Utakmica počinje točno u 12 sati.